Na svetkovinu bogojavljenja prema kršćanskoj vjeri slavimo tajstvo Božje objave svim narodima u osobi Isusa Krista rođenog u Betlehemu. Bog se upravo objavio svim narodima. Slika triju mudraca slika je svih naroda svijeta koji danas traže Boga na sebi svojstveni način. I sve je to objedinjeno u današnjoj svetkovini bogojavljenja. Dakle, Bog je prvi došao čovjeku. Bog je prvi pokazao, utjelovio se kao Božja riječ, došao je među nas ljude, objaviši nam svoju ljubav, objaviši samoga sebe na nama dostupan, razumljiv način. Potvrda toga da je stvarno Isus se rodio u toj maloj štalici, da su svi pohrlili da mu se poklone, u stvari u nevjerici. I to je nama potvrda da moramo zapravo vjerovati da tako zapravo je. Bogojavljenje Božje, tu posveta vode, da imamo za cijelu godinu i tako. Znači vam puno ovaj blagdan? Znači puno. Svi naši katolički blagdani i svi drugih religija. Zahvaljujem Bogu na zdravlji za tri kralja što pomognu i dolazimo do Gospa brze pomoć. A upravo je poruka i svim vjernicima, po primjeru trojice mudraca, Gašpara, Melkiora i Baltazara, koji će kasnije dobiti predznak Sveta tri kralja. Da svi zajedno nekako vidimo sebe kada tražimo Boga. A čovjek današnjeg vremena itekako traži Boga u ova teška, izazovna, nesigurna vremena kada nam se toliko toga nudi i koji puta mi doista od silnih ponuda i puteva ne znamo koji izabrati. A evo, mudraci su imali tu zvijezdu vodilju. Uz današnji blagdan odvijeka svjedoče naši stari, znakovit je obred blagoslova vode. Dosta se blagosloviti ovu vodu i po škropljenju njome blagoslovi svoj narod. Mi se svetom vodom podsjećamo na naša krštenja i kada ovih dana ili nešto prije ili nešto kasnije, zavisi od običaja u našem hrvatskom narodu, blagoslivljamo stanove, blagoslivljamo kuće, radionice, škole i sve ostale društvene i zajedničke prostore, mi zapravo tom svetom vodom uvijek se sjećamo svoga krštenja. Po krštenju smo postali djeca Božja, po krštenju smo postali članovi crkve, po tom krštenju izbrisan je istočni grijeh i zato mnoštvo, evo kao što se vidi danas naroda, traži tu svetu vodu. Ljudi vole imati svetu vodu kod kuće i sveta voda nije samo nekakav magijski čin kojim ćemo zaštititi sebe od utjecaja zla, nego si uvijek posvijestiti tu vjeru pripadnosti katoličkoj crkvi, pripadnosti vjeri katoličkoj kojoj smo evo po krštenju postali po vjeri naših roditelja i dužni smo onda tu istu vjeru dalje živjeti i kroz život prenositi na generacije koje dolaze za nama. Uz blagdan bogojavljenja ili tri kralja posebnu simboliku imaju darovi koje mudraci donose pred novorođenog Isusa. Darovi su uvijek nešto lijepo, nešto plemenito. Bog je prvi podario čovjeka, ljudski rod, svojim sinom Isusom Kristom. Na tragu toga kraljevi i mudraci daruju ono što su imali najbolje, najljepše od sebe. Zlato, tamjan, smirnu. Sve su to simboli koje mi danas koristimo i u svetoj misi. Dakle, ono najbolje što imamo mi predajemo Bogu. No u međusobnom darivanju, kaže župnik, treba više voditi računa o neprolaznim darovima i sebe dariju. Pa evo, mi smo imali slučaj u blagoslovima obitelji, nekad nas ljudi ne primaju jer nemaju što dati, a zapravo ljudi daju sebe. To je ono što je Bog pokazao. Bog je dao sebe, Bog nije narod darovao nekakvim materijalnim opipljivim, dao je svojega sina, dao je samoga sebe i time nam je pokazao svoju ljubav. I u tome treba gledati simboliku ova tri mudraca koja nose svoje darove Isusu. A već u nedjelju slavimo i svetkovinu krštenja Isusova kojem završava božićni ciklus liturgijske godine.